Evo ga u 35. broju časopisa Zastave 750 nas očekuju bočne pregrade prostora motora. Evo ovako treba izgledat. Dalje u nastavku od 5. stranice nešto povijesti tvornice Tomos, koja se nalazila u Sloveniji. Vrijedi pročitat. Ovo su dijelovi. I to bi to bilo u ovom prvom dijelu. Možda se na sastavljanje. I evo nas u drugom dijelu u kojem se stavljamo. Znači bočne pregrade prostora za motor. Ja to moram uvijek podijeliti u dva dijela iz razloga što ima ovih dijelova koje ja bojam. Pošto će moj model biti dvobojan. Znači imamo lijevi i desni dio. Idemo znači sa lijevim dijelom. Ima i ovdje su oznake, znači lijevo desno. Samo da ja sad prvo vidim što ide gdje. Ide s ove strane ovako. Ovaj dio ide prema dole. Evo. Utor. Pričvrsti se sa 2 KP vijka. KP vijci. Ne životinski pritezati jer se radi o plastici, osjećajno. Evo ga, to je to. Na isti način pričvrstimo desni. Evo ga, to je to što se tiče od pričvršćivanja bočnih pregrada. Sad uzimamo ovaj dio. I sada vidimo kako to ide. Ovako. Evo ovdje postoje rupice. Sad
Samo je sad to potrebno uterati unutra. Evo, uspio sam. Evo, kao što se vidi, sad ovdje imamo pričvršćivanje 1, 2, 3 vika, radi se o DM vicima. Malo ćemo nauljet da se može lakše uđu. Također osjećajno. Osjećajno koliko ide, znači, do prve zaprike i to je to. Evo ga, lijevi strana je gotova. Namjestim desnu. Evo, to je to. Šrafimo. I zadnji vijak. Evo, to bi bilo to što se tiče 35. dijela gdje su sastavljene bočne pregrade prostora motora. U sljedećem broju konačno je spajanje podvozja prvog i zadnjeg dijela, pa će više konačno model biti u jednom komadu. Gledamo se dalje. Lijep pozdrav svima.